Dobar dan, dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana. U Obrovcu i Gračacu sanacija štete od poplava. Kiša nestaje u cijeloj zemlji. Nabujale rijeke prijete Hrvatskoj Kostajnici, Sisku, Petrinji, Karlovcu i Jasenovcu. Evo što još donosimo u Dnevniku. Šahmat vlade gradonačelnicima ukidanjem prireza. Mnogobrojne reakcije. Tomašević kaže da će bez toga usluge morati poskupjeti. Potvrđena optužnica u aferi Janaf Kovačeviću i još 6 osoba. Oni Milanović tvrde da u njoj nema spomena Slovenske gdje se jelo i pilo. Predsjednik opleo po premijeru zbog izjava o prijetnjama. Kaže da je Plenković huškač i da laže. U Osijeku prvi korak Beroševe zdravstvene reforme. Počeli preventivni sistematski pregledi. Hrvatska je i dalje na udaru poplava. Za vikend Slavonija, pa jučer Obrovac i Gračac. I dok su ondje već bave sanacijom štete, najgore tek dolazi Hrvatskoj Kostajnici, Sisku, Petrinji, Jasenovcu i Karlovcu. Vodostaj nabujalih rijeka rastu, a tako će se i nastaviti s obzirom na kišu koja nemilosrdno pada u cijeloj zemlji i najavljena je i za sljedeće dane. Pumpe u Obrovcu od ranog jutra rade punom parom. Ispumpavaju ogromne količine vode koje su tijekom jučerašnjeg dana prodrle i u staru gradsku jezgru. Tamo gdje se jučer moglo samo čamcem, danas drukčija slika. Vi možete vidjeti ovdje po ovoj crti na objektima gdje je bila voda jučer, gdje je voda sada. Dakle, smanjivanjem pritiska vode iz korita Zrmanje na grad, mi smo uspjeli završiti, dakle, Hrvatske vode su uspjeli završiti izgradnju zečeg nasipa. Metar niži vodostaj Zrmanje u odnosu na jučerašnjih rekordnih 302 cm. Tek se sad vide razmjeri štete koji je za sobom ostavila snažna rijeka. Došli su ovi dečki iz vodoinstalacija i ispumpali su jutros vodu, bila je metar visoka. Tu doživljavamo cijelo jutro, tako da ne možemo, sad moramo cijeli namještaj izbaciti van, odvesti na sigurno mjesto i staviti da se suši. Posla su se uhvatili djelatnici srednje škole u Obrovcu i profesori su tu, ali umjesto da podučavaju, iznose namještaj. Nastave nema, ali žele sve dovršiti do sljedećeg tjedna kako bi se učenici mogli vratiti. Stradali su namještaj, podovi, stradali su računala, sve ono što je bilo u dosegu te vode. Voda je bila jedno pola metra. Evo, mi smo sad upravo rješavamo, vadimo te stvari koje su stradale. Područje Obrovca u društvu gradonačelnika i župana obišao je i potpredsjednik vlade Božinović. Upozorio je da su sada itekako vidljive posljedice klimatskih promjena. Znamo da ima dosta ponornica, znamo da je tu i otoča koja je zapravo na neki način dovela do preopterećenja ovih rijeka koje dolaze i uljevaju se u Zrmanju. Zrmanja se podigla kao nikad u povijesti. Slično je u Gračacu. Rijeka Otuča povukla se u korito, vodostaj je pao za više od jednog metra, ali štete se tek sad počinju sagledavati. Obitelj Čović vratila se s puta i zatekla bazen u dvorištu i pola metra vode u kući. Prije 6 mjeseci smo isto doživjeli, sve je otišlo, napravili smo što se dalo. Sad opet otišla nam jedna soba, uspjeli su nam naši dragi prijatelji ući pa su nam nešto sačuvali što smo imali. Ovo je jedna od 60 kuća koje su stradale na području Gračaca, a najgore je u novom naselju 2. Prije pola godine proživjeli su isto. Sve smo obnovili svojim novcem, pomoći nije bilo, tražili smo pomoć, pomoć nije odobrena. Danas i jučer bio je župan zadarski tu. On je obećao pomoć. Očekivano je izvanredno stanje nastupilo je na području Hrvatske Kostajnice jer je vodostaj rijeke Une prešao granicu od 450 cm. Na terenu je od jučer i vojska. Stotinu ovdje u Hrvatskoj Kostajnici i u posljednjih 24 sata sukladno postavljenim ciljevima i zadaćama napunili su do 45.000 vreća, odnosno negdje oko 500 metara zečijeg nasipa. Nove poplave građani su ponovno dočekali bez nasipa. Na ovakve su situacije već i naviknuli, ali strpljenje im je pri kraju. Žele trajno rješenje. Svaki put, svake godine, sve iz početka. Nekako
kao da nema rješenja za ovaj dio. Mislim, da li treba cesta gore, da li treba kanal, da li treba obrambeno, da li, mislim, ono, ja nisam kompetentna, ali vidim da nije dobro. Da nije dobro, svjesni su i članovi vlade koji su obišli Hrvatsku Kostajnicu. Ministar Medved kaže da su poplave ovdje već tradicionalne. Ovdje u Hrvatskoj Kostajnici započet je projekt uspostave trajne zaštite od poplave, odnosno trajnog rješenja, koji bi trebao biti završen do kraja ove godine u vrijednosti oko 4 milijuna eura. U proteklih 9 mjeseci ovo je čak šesta poplava s kojom se građani bore. Zašto onda trajno rješenje nije stiglo ranije? U svakom slučaju dovrši se do kraja godine. Treba isto tako reći da je i operativa iznimno zauzeta na ukupnom području Banovine, da mi nemamo tolike kapacitete ukupne operative i da žurimo odraditi sve poslove iz Fonda solidarnosti do 30.6. Dakle, nasipa još nema jer nema dovoljno ljudi koji bi mogli izvoditi radove. No obećanje je tu. Do kraja godine, kažu, Hrvatska Kostajnica s poplavama bi se trebala boriti na drukčiji način. Jelena Bokun, N1. Nepogodu koja je pogodila Hrvatsku za N1 prate Vesela Šegvić u Obrovcu, Tina Kosor-Giljević koja je u Hrvatskoj Kostajnici, te Matea Klišanin koja izvještava iz Karlovca. Prvo ćemo do Vesele Šegvić. Vesela, vidjeli smo potpuno drukčiju sliku u 24 sata u gradu Obrovcu. Kakva je sada situacija i što je sada najvažnije za stanovnike tog područja? Pa situacija je puno povoljnija, Igore, kao što si i sam rekao, nego dan ranije. Zrmanja se povukla za nekih metar, no trenutno je situacija takva da je crveni meteo alarm i dalje upaljen. Upravo je počela padati velika kiša, zbog svega toga i dalje ovdje strahuju od mogućeg novoga pogoršanja. No ono što sada predstavlja problem jest što su se fekalije i mazut zapravo pomiješali sa poplavljenom vodom, tako da je novo upozorenje izdano za sve građane koje upravo izdao stožer civilne zaštite grada Obrovca. Sa mnom u društvu je zamjenica načelnika stožera grada Obrovca. Evo, poslali ste novo upozorenje za građane što ove fekalije i mazut znače, što će oni trebati napraviti. Dakle, što se tiče mazuta, to se odnosi na, zapravo nije mazut, nego je lož ulje koje je bilo iscurilo iz kotlovnice osnovne škole jer je voda došla do njihove kotlovnice. To je sanirano, pozvana je služba koja je to opasala sa onim plutajućim upijajućim branama i to je sanirano, tako da se ta opasnost nije širila dalje i bit će to još do kraja sanirano na propisan način. A što se tiče fekalija, dakle, mi smo imali problem što je, znači, potapanjem, prelaskom vode preko ovog obalnog zida, zaštitnog od poplave, došlo do potapanja pumpi koje su pumpale i oborinsku i fekalnu kanalizaciju, tako da u tom dijelu je bio problema, ali evo sad već imamo službe na terenu koje to uklanjaju, tako da će to profunkcionirati. Opasnost, dakle, imamo nestašicu vode na cijelom području Zadarske županije koja se napaja iz crpilišta Dolac sa Zrmanje, gdje su te pumpe sve isključene i veliki dio županije nema vodu. Mi sad još uvijek u Obrovcu imamo i u dijelu Kruševa, nemamo u Karinu i tamo smo opskrbili pučanstvo sa cisternama pitke vode. Nabavili smo i dovoljne količine boca, znači pitke vode u bocama, opskrbljujemo stanovništvo tako da se ta situacija prevlada. Građani će sve ono što im je potopljeno morati baciti upravo zbog toga što je sve to pomiješano sa fekalijama i ložuljem. Kao što ste rekli, gdje će to bacati, hoće li biti nekakvi kontejneri postavljeni? Da, dobro, nije tako alarmantna situacija što se tiče tog zagađenosti fekalijama i ložuljem, to je samo bilo na jednom ograničenom području. Dakle, neovisno od tome, znači Zrmanja je sa sobom, ta voda je donijela veliku količinu mulja i zemlje i sve ti objekti su zapravo pod muljem. Mi smo počeli već sanaciju, jedan dio objekata je već saniran, tako da je, znači, sve naše službe, komunalna služba, postavili su kontejneri za odvoz tog otpada. Znači, dobivali smo od Crvenog križa odlaživače zraka, znači vlage, tako da su oni
već u funkciji. Naš dječji vrtić je isto tako koji je bio zahvaćen sa na kraju s malo poplave. On je saniran i isto su odlaživači sad na funkciji i izvršili smo dezinfekciju. Ako Bog da, vrtić će za preksutra moći početi raditi. Evo samo za kraj kratko, koliko je objekata ukupno uništeno u cijeloj ovoj poplavi, kolike su štete? Mi štete novčano još uvijek ne znamo, ali to vam je u staroj jezgri 3 stambena objekta, su 3 obitelji bile ugrožene i jedno 20-ak poslovnih objekata u toj staroj jezgri i na desnoj obali je prizemlje gradske uprave, gradska knjižnica i na kraju ipak dječji vrtić. Gospođo Renić, puno hvala na ovom razgovoru. Evo ja bih samo za kraj naglasila kako će se štete itekako i dalje zbrajati. Vidjeli smo kakva je situacija i u srednjoj školi. Vidjeli smo tu je i uraženje i vrtić, brojni poslovni objekti, više desetaka. Župan Božidar Longin kazao je kako će se sve skupa zbrojiti, da će zasigurno biti enormne štete, zbog čega će biti i proglašena i elementarna nepogoda. Hvala ti, Vesela, na ovim izvještajima kroz cijeli dan. U programu N1 idemo do Hrvatske Kostajnice, gdje najgore tek dolazi. Ondje je Tina Kosor Giljević. Tina, o poplavama u Kostajnici izvještavamo svakih nekoliko mjeseci. Stanovnike sada čeka novi vodni val. Kada on stiže i vjeruju li da će ovog puta nasip zaista biti sagrađen? Da, negdje od otprilike 15 sati kada je vodostaj Une dosegao 450 cm, ovdje je na snazi izvanredno stanje i ovdje možete vidjeti kako Una već prodire ovdje iz svog korita, ulazi evo preko ovog tu dvorišta, gospođi je ovdje već u kuću ušlo i prije nekoliko trenutaka ovdje ste mogli vidjeti i vojsku koja je pomagala sa nošenjem vreća koje su pune pijeska i koje trebaju barem na neki način pomoći da što manje te vode uđe u kuće, iako ne može se naravno... Put je bila isto poplava, ali nije sam dobila nikakvu pomoć, samo da znam. A ovo je sad druga. Nažalost, ja moram to reći. A sad kome bilo krivo, kome pravo. Evo, čujete. Sada nemam u kući, zidovi su mi isto otišli od poplave, imala sam sušilo, koje su ušlo zidove, ja moram to reći, ne znam što da reći. Eto, to je to. Evo sad je ovo druga puta. Da, isto neću ništa dobiti. Evo, čuli ste, ljudi ovdje su već, tako reći, navikli na ove poplave. U zadnjih 9 mjeseci 6 puta se branio grad od poplave. Sa mnom je ovdje i gradonačelnik, gospodine Bišćan. Evo, ljudi su ovdje možda i opravdano već ljuti. U zadnjih 9 mjeseci 6. put se brani ovaj grad od poplave. Sad ste danima isto radite na ovim i nasipima i pokušavate ove šahte na neki način sagraditi da voda izlazi iz njih. Što reći grad? Evo, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Ono što znamo da nije nikakva ljutnja u pitanju. U pitanju su činjenice i ono što smo uspjeli je vodostaj između rijeke Une i u samoj ulici smanjiti za nekih 30 do 40 cm, što je ogroman uspjeh i na taj način će se očuvati svi objekti, a one materijalne male štete će se možda popraviti jako brzo, hitnim intervencijama, malim zahvatima i slično. Ono što nas zabrinjava je rast samog vodostaja s kojim se nastavljamo boriti i vjerujem da ćemo uspjeti sve objekte obraniti uz ona minimalna oštećenja. Tako da ono što ja imam podatke i ono što imam informacije, svi razumiju situaciju, znamo termički plan same izgradnje obale utvrde i vjerujem da završetkom njega će i ulica Nine Marakovića i Kavrlja ostati trajno štićene i u boljim uvjetima. Kažu da najgore tek slijedi, u principu tek treba doći vodni val vrhunac iz Slovenije. Pa ono što nas više zabrinjava je vodni val iz Bosne i Hercegovine. Mi nismo nekako vezani za sliv same Slovenije. Može nas zabrinjavati rast Save, jer Sava je u spoju sa Unom, pa nas figurativno govoreći može
može reći podbija, pa bi time mogao usporiti sam tok rijeke Une, a time i raste vodostaj. Ono što je dobro u ovom trenutku, što Una ima brz tok, vidimo da ne nosi nikakve stvari po sebi, znamo da onda protječe bez nekog ometanja, brže protječe, nema tih ubrzanih rasta vodostaja, kao što je tendencija bila nekih 15 do 20 cm na sat, što je normalna brzina i mi na to ne možemo praktički skoro ni reagirati, ali smo evo počeli sa pripremama od subote i ovaj put vjerujem da će doslovno, osim možda pokojih podruma, biti sve zaštićeno, a ono najvažnije, svako ljudsko zdravlje i svaki mještanin da će biti u potpunosti zaštićen. Što očekujete? Koliko bi ovdje još voda trebala narasti sutra? Kažu da će sutra biti najteže. Ono što mi očekujemo, znači da neće rasti u ulici jer mi kontroliramo ovdje sada vodostaj i sa velikim pumpama koje imaju čak više od 2000 litara u sekundi prepumpavanje. Vjerujem da ćemo s njima uspjeti održati ovaj vodostaj koji je sad u ovim rijekama, jer ovo ovdje se ne nalazimo sad baš pod utjecajem rijeke Une, nego od samih podzemnih voda i ono što prolazi iz spojenih možda kanala, slivnih, odvodnih i slično. Ovdje se borimo, što vidite ove zdence, to je borimo sa zakonom spojenih posuda, tako da vjerujem da ćemo uspjeti održati ovaj vodostaj, ako možemo tako nazvati, u samoj ulici, koji ne ugrožava nijedan objekat, a ono što se nadam da ćemo uspjeti, ako Una i bude rasla, da njega zadržavamo na ovoj visini. Bili su ovdje kod vas danas i ministri i čuli smo o njih, evo vidimo ovdje i djelatnike Hrvatskih voda na terenu. Godinama se gradi taj novi moderni sustav, kažu da će biti do kraja godine. Šta bi on trebao donijeti? Evo recite nam samo za kraj i hoće li onda to značiti kraj borbe sa poplavama za Kostajnicu? Mi živimo u klimatskim promjenama koje su, vidite, da imamo ekstremne topline pa onda posle toga ekstremne i obilne padaline. Ono što će sigurno donijet će lakšu obranu od poplave. Ne možemo sa sigurnošću reći sada da neće biti bujičnih voda ili slično. A ne radi se godinama. Točan podatak je da je 2017. godine započeto sa projektnom dokumentacijom. Kad su ispoštovani svi uvjeti i dobijena građevinska dozvola, odmah se pristupilo izgradnji same obalo utvrde. Ona je sufinancirana u 100%-nom iznosu europskih sredstava i na tome možemo jako biti zahvalni Hrvatskim vodama što se ulaže toliki trud. Ono što termički plan izgradnje nije možda u potpunosti ispunjen i neće biti završetak u kolovozu, nego u kraju godine, moramo uključiti nekoliko činjenica. A to je da su bile nekakve prijave možda oštećivanja okoliša, što se na kraju ispostavilo da je neosnovano, to je prvi podatak. A druga stvar, kasnije vremenski uslovi nisu dozvoljavali da se radi izgradnja, jer sama temeljna stopa obaloutvrdnog zida je na nekih minus 3 metra od najnižeg vodostaja ljeti Une, tako da on se mora raditi u tim ili ljetnim vremenima ili kad je najniži vodostaj. Tako da završetkom godine vjerujem da ćemo imati jednu prekrasnu šetnicu uz rijeku Unu, a tako je obaloutvrdni zid koji će štititi cijeli grad. I da ćete biti svakako sigurniji od poplava. Hvala vam. Evo, čuli ste što kaže gradonačelnik, čuli smo danas naravno i ministre. Evo, samo za kraj možete pogledati da i dalje traje ovdje borba, donose se vreće pune pijeska, Hrvatska vojska ovdje radi cijeli dan, stavlja, u svakom slučaju Hrvatska Kostajnica i dalje se nastavlja boriti sa poplavom. Da, i te slike dolaze iz Kostajnice već 20 godina od kad sam ja odande izvještavao za jednu drugu televiziju. Gradonačelnik je mlad i kažu vrijedan, kaže da je sve započelo kasnije sa samom izgradnjom obaloutvrde, ali nevjerojatno zvuči da već 20 godina iste slike gledamo, isto se pune vreće i nikako da se sagradi ono što bi se trebalo sagraditi. Hvala ti, Nikosor Giljević, a mi sada idemo do grada na četiri rijeke u Karlovac, ondje je naša Mateja Klišanin. Mateja, i u Karlovcu ista priča se ponavlja godinama, u kojoj mjeri rijeke prijete ovoga puta i dokle se stiglo s izgradnjom nasipa ondje? Pa Igore, kao što možete vidjeti, rijeke su se i njihovi vodostaj zapravo su se dosta popeli. Iza mene je Korana, očekuje se njezin porast, očekuje se da bi rijeke ovdje trebale se popeti negdje prijeći 800 cm vodostaja u idućim satima. Ovdje su spremni na sve, kažu, međutim to nikako ne znači da stanovnici mogu očekivati katastrofu,
ali evo stožer civilne zaštite i županija apeliraju na stanovnike karlovačkog područja koje je ugroženo da sklone svoje stvari iz podruma, iz prizemlja kuća, jer znamo da Karlovac nije u potpunosti obranjen, da su neki nasipi izgrađeni, neke nasipe treba još izgraditi. Ništa se ovdje sad ne prepušta slučaju s obzirom da se očekuju dodatni porasti vodostaja. Angažirana je vojska, bit će ovdje poslano 150 vojnika, 50 bi trebalo uskoro stići. No evo, poslušajmo što o svemu kaže ministar obrane Mario Banožić i županica. Vidi se da su ovdje već zeći nasipi postavljeni, vreće sa pijeskom, međutim očekuje se i dalje punjenje vreća i postavljanje, upravo branjanje i lijeve i desne obale Korane, te jednu poteza Kupe na rijeci Bani, na rijeci Kupi u naselju Banija, kako bismo onaj dio za koji znamo da će kod vodostaja koji je bio 2015. godine, ukoliko se dogodi, a to je bilo 855 na rijeci Kupi, upravo biti najugroženiji. Mi znamo da grad Karlovac nije obranjen, da se sustav i dalje gradi i da su još duge linije nasipa koje treba izgraditi, međutim one najugroženije područje ćemo upravo ljudskim snagama i ovim privremenim mjerama učiniti. Ovdje mogu reći da smo se postigli dogovor da će se uključiti aktivno, znači gradske snage koje već djeluju već dva dana, isto tako i županijske snage civilne zaštite, ali i naša vojska koja će se ekipirati i koja će svojim fizičkim angažmanom isto tako omogućiti što brže punjenje vreća i njihovo postavljanje. Ja apeliram i na naše građane. Svi koji žive u područjima koje su ugroženi, za koje znaju da svaki povećanje vodostaja ugrožava i njihovu imovinu, molimo vas da svoje opremu i stvari koje imate u podrumskim ili prizemnim etažama podignete gore, zato što evo i molimo svakog građanina i žitelja da se jednako tako pobrine za svoju imovinu. Evo kako je danas već rečeno, uz 300 vojnika koji su angažirani u Sisačko-moslavačkoj županiji, temeljem zaključaka na sastanku danas sa stožerom civilne zaštite Karlovačke županije i isto tako sa stručnim timom ispred Hrvatskih voda, zatraženo je do 150 vojnika koje ćemo staviti na raspolaganje, od čega će već njih dio 50 početi kroz nekakvih sat do dva puniti vreće ovdje i raditi pripremu zajedno sa svim ostalim ljudima koji su uključili u obranu od poplave Karlovca, Karlovačke županije. Najnovije informacije s karlovačkog područja ima Zoran Pavlović iz Hrvatskih voda. Dobar dan, evo vidimo, Korana je dosta visoko, još nije izišla iz svog korita, no kakva je ovo trenutačno situacija? Pa i rijeke Korana i Kupa su još dijelom pod kontrolom, ali tek tijekom noći sutrašnjeg dana očekuju značajno povećanje prema modelima i prema vodostaju uzvodno od grada. Tako da su sada prema projekcijama vodostaj i Korane i Kupe preko 800, te smo stoga i poduzeli neke dodatne mjere zaštite primarno samog centra grada ovdje, koji bi bio eventualno ugrožen kod vodostaja 855, pa će se ipak na najnižim točkama raditi privremeni zeći i nasipi da bi spriječili to i da ne bi morali u zadnji čas intervenirati. Inače, sami pripremni radovi su krenuli još od jučer ujutro. Jučer smo imali čak i relativno lijep dan, pa se moglo dosta toga po suhu napraviti. Hoćete evo sada dodatno, znači, graditi te zeće nasipe? Zeće nasipe će se raditi preko puta ovdje baš. To je lijeva obala Kupe u samom gradu, gdje, kažem, bi postojala opasnost kada bi vodostaj prešao Korane 855, da bi moglo doći do razlijevanja na državnu cestu D1. Tako da ćemo tu krenuti sa najnižim točkama i postaviti zeće nasipe preventivno u svaki slučaj, jer voda, nažalost, u Karlovcu, za razliku od ovih izvodnih krajeva, voda nam relativno kratko traje, ali nam brzo dolazi, tako da moramo unaprijed neke stvari poduzimati, neke radnje bez obzira na vodostaj koje očekujemo, jer nemamo vremena kad se približi taj vodostaj maksimum. U kojim još mjestima oko Karlovca će se dodatno postavljati vreće i što je primjerice s Ozljem? Ozljem smo cijelo vrijeme čekali prema modelu koji je
bio relativno pozitivan, sada je već opet pokazan nešto negativnije, tako da smo upravo malo čas sam dao nalog da se izdaju vreće sa pjeskom za područje nizvodno od Ozlja, a također su vreće otišli za područje uzvodno od Ozlja na području općina Žakanje i Kamanje, a to se radi o količinama na kojima možemo primarno zaštititi pojedine objekte. Radi se možda na Žakanju i Kamanju od svojih 6 do 10 objekata i nekoliko objekata još na području Levkuši, ali to su prostori takvi i konfiguracija terena je takva da ne možemo linijski zaštititi sve. Ali se evo nadamo, kažem, pošto je kiša već malo jenjala i prognoza je relativno dobra, da možda ipak neće biti toliko, ali kažem sve, pripreme radimo da možemo ljude zaštititi na tim dijelima koji još nisu branjeni. Što kažete, je li situacija ipak nije toliko kritična ili teško je reći? Ne mogu reći, da, ne mogu reći. Umiriti ljude, kažem, mislim da su dobro danas rekli i ministri na županijskom stožeru. U principu idemo sa najgorim scenarijem i da zaštitimo ljude po cijenu da to podbaci, kamo sreće da podbaci. Još samo za kraj, do kuda se stiglo s izgradnjom nasipa, kada će Karlovac u tom smislu biti u potpunosti obranjen? Što se tiče grada Karlovca, u potpunosti je dovršena obrana naselja Logorište i Mostanje. To je prostor između rijeka Mrežnice i Korane, neposredno uzvodno od ušća Mrežnice u Koranu. U tijeku je izgradnja lijevo obalnog nasipa nizvodno od Karlovca. To je područje u stvari najugroženije u Karlovcu, zato što svaka poplava došla na nama je sliva Kupe ili sliva Korane, njih svaka ga zahvati i poplavi, ugrozi što zaobalnim vodama, što vodama samim od razlijevanja Kupe. Znači, tu su u tijeku radovi i nadamo se da bi trebali u roku od godinu i pol biti gotovi. Preostaje nam još desno obalni nasip od Karlovačke pivovare do naselja Brodarci. I kompletna mjera 8 koja uključuje i usporne nasipe uz rijeku Kupu i Dobru, pregradu Brodarci, rekonstrukciju djelomično kanala Kupa-Kupa i zradne recenzije Kupčine, to je ta takozvana mjera 8, koja bi trebala biti ključna u stvari u samoj obrani, jer bi dio vode koji dolazi na Karlovac i sliva Kupe skretala u retenciju Kupčina i tu je zadržavala tako da bi dijelom pripomogli naseljima nizvodno uz Kupu, a dijelom bi naravno olakšali opterećenje na Karlovcu. Evo, puno hvala gospodine Pavlović na razgovoru i sretno. Toliko iz Karlovca, nadamo se da će ipak sve proći donekle u redu. Pratimo to svakako i dalje u programu N1. Hvala Mateji Klišanin koja se javila uživo iz Karlovca. Za vodni val pripremaju se i u Unsko-sanskom kantonu u susjednoj BiH. Ondje su neke kuće već poplavljene, a raste vodostaj svih rijeka. Najteže je u Kulenvakufu, te naseljima Ripač i Pokoj, gdje su ugrožene kuće uz rijeku, te poplavljene i brojne prometnice. Zbog intenzivne kiše i rasta vodostaja u Sanskom mostu, sinoć je proglašeno stanje prirodne nepogode. Oglasile su se i sirene, a proglašeno je i stanje opće pripravnosti. Grade se nasipi i postavljaju vreće s pjeskom. Voda je poplavila i nekoliko kuća u Prijedoru, Bihaću i Bosanskoj Krupi. Gledate Dnevnik N1, u nastavku emisije donosimo. Šahmat vlade gradonačelnicima ukidanjem prireza. Mnogobrojne reakcije. Tomašević kaže da će bez toga usluge morati poskupjeti. Građanima koji kupuju plin u javnoj usluzi od 1. travnja iduće godine stizat će od 15 do 16% skuplji računi za plin, ovisno o području na kojem žive i pod uvjetom da vlada, koja je zamrznula cijene plina do 1. travnja iduće godine, ponovno ne intervenira u cijene, objavio je Jutarnji list. Dnevnik piše da je poskupljenje došlo zbog toga što je ovih dana objavljena odluka HERA o tarifnim stavkama za javnu opskrbu plinom, unutar koje je ključna nova viša cijena troška nabave plina. Trenutno javni opskrbljivači moraju obračunavati trošak nabave plina od 41 eura za megavat sat. Koliko je odredila vlada, HERA je u novom cjeniku na osnovi cjenovnih odnosa na burzama plina u protekla dva mjeseca utvrdila cijenu troška nabave plina od 47 eura za megavat sat, piše Jutarnji list. Državni zavod za statistiku objavio je konačne podatke o inflaciji koja je u odnosu na travanj prošle godine bila 8,9%, u odnosu na mjesec prije 1%. Prema prvoj procjeni objavljenoj početkom mjeseca, inflacija je bila 8,8% na godišnjoj i 0,9% na mjesečnoj razini. Stopa inflacije na godišnjoj razini smanjila se peti mjesec zaredom, nakon što je lanjskog studenog dosegnula rekordnih 13,5%.
Inflacija je po prvi put od lanskog travnja bila jednoznamenkasta, te ujedno najniža od lanskog ožujka, kada je iznosila 7,3%. U travnju su inače najviše porasle cijene hrane i bezalkoholnih pića za 15,7%, a pratile su ih cijene restorana i hotela s rastom od 15,5%. A zbog inflacije s našim plaćama možemo kupiti manje. Vlada obećava više prihode svima poreznom reformom, ali način na koji to namjerava učiniti sporan je oporbi iz koje pljušte reakcije nakon što je premijer Plenković službeno potvrdio da se ukida prirez. Tvrde, građanima će ostati isto jer će ono što dobiju ukidanjem prireza izgubiti većim porezom na dohodak. HDZ je očito povukao šahmat potez. Oni omogućuju rast plaća, a oni koji bi ga mogli zaustaviti su baš oporbeni gradonačelnici velikih gradova. Vlada će gradovima ukinuti prirez, ali će im dati opciju da povećaju porez. Onaj na dohodak, predsjednik države kaže, čista manipulacija. Pa ja bih iz ovoga zaključio da se to radi namjerno da bi se manipuliralo. Zašto išto dirati? To su prihodi od 150-160 milijuna eura koji nekog vraga znače. Ti to ukidaš. Zašto? Dakle, to je kao da se nekom sapuna daska. Evo, ja to ne mogu drugčije opisati. Kako ne razumijem to? Ministar financija ili ne zna ili se pravi da ne razumije pobunu gradonačelnika jer vlada odgovornost za visinu poreza, a time i plaća, prebacuje sa sebe na njih. A pa nije to tako. Jedinice lokalne samouprave traže veću odgovornost. One čitavo vrijeme žele da se poveća njihova autonomija i da imaju mogućnost utvrđivanja poreznih stopa. Tražili ste, gledajte, poručuje ministar. Gradonačelnici mogu stvar okrenuti u svoju korist, tvrdi. Upravo zbog toga kako ne bi bili u situaciji da središnja država, dakle vlada, rasterećuje plaće na uštrb prihoda lokalnih jedinica, to nećemo učiniti, nego ćemo im dati fleksibilnost i apelirati na njih da smanje porezno opterećenje dohotka, ali da naravno imaju i političke kredite za to što će činiti ukoliko budu doista smanjivali te stope. Politički ping-pong za građane će u većini slučajeva značiti da će ono što dobiju na mostu izgubiti na Čupri. Sigurno, ukoliko želimo zadržati iste cijene, bi se moralo kompenzirati to povećanje stope poreza na dohodak. Koliko? Ajmo pričekati detaljnu prezentaciju. Tomašević objašnjava. U Zagrebu prirez služi za niže cijene niza usluga. Od javnog prijevoza preko ulaznica za kazalište, muzeje, Zoološki vrt. Recite mi koji grad u Hrvatskoj ima javni prijevoz? Puno grada uopće ni nema javni prijevoz. A koji grad ima javni prijevoz gdje je karta javnog prijevoza košta 4 kune? Koji grad u Hrvatskoj ima skuplji javni prijevoz od Zagreba? Da li ima jedan? S druge strane, recite mi koji veliki grad u Hrvatskoj ima tako jeftine dječje vrtiće? To se sve financira i subvencionira kroz prihode u proračunu od građana koji plaćaju porez na dohodak. Tako da u tom smislu, da bi ostale te cijene, mora ostati to isto porezno opterećenje. Stvar je jasna. Što dobijete na prirezu, izgubit ćete na porezu. Oporba tvrdi, vlada ne cilja na novčanike građana, nego svoje vlastite. Ako se ukine prirez, samo da bude potpuno jasno, onaj sa minimalnom plaćom dobit će godišnje 15, 16, 17 eura, tu negdje. Plenković će dobiti 1200 eura godišnje, a Vujčić preko 4000. Jel to reforma? Premijer zaboravlja da veliki gradovi, u kojima on nema vlast uglavnom, ne služe samo svojim stanovnicima. Njihova infrastruktura, njihove bolnice, njihove ceste, njihov javni prijevoz služe svim građanima ove zemlje. Ne dirajte u lokalne prihode, nego zagrabite u nacionalni proračun, preporuka je socijaldemokrata. Kompenzacijska mjera dati jedinicama lokalne samouprave, gradovima i općinama da se 2%-tna poena poreza na dodanu vrijednost usmjere u gradove i općine. Novo porezno rješenje bit će predstavljeno idućeg tjedna. Tada će se znati i koliko će rasti osobni odbitak i s kolikim će iznosom vlada subvencionirati mirovinski doprinos za one s plaćama do 1500 eura. Nataša Božić, N1 Zagreb. Na Županijskom sudu u Zagrebu potvrđena je optužnica za aferu JANAF u kojoj su okrivljeni bivši šef te tvrtke Dragan Kovačević, poduzetnik Krešo Peteg i još 5 osoba.
Na posljednjoj sjednici optužnog vijeća u studenom prošle godine obrane su tražile da se iz spisa izuzmu neki dokazi koje su smatrali nezakonitima. To nije uvaženo i sve je završilo na Visokom kaznenom sudu koji je pak žalbe obrane odbio. Uz Kovačevića USKOK-ovom optužnicom obuhvaćeni su poduzetnici, dakle Krešo Petek, Edo Zajfrid, Ivan Širić i Vatroslav Sablić, bivši direktor sektora i sigurnosti i zaštite u JANAF-u Vlado Zorić i nekadašnji direktor JANAF-ova transporta nafte Vladimir Vrbanc. USKOK tvrdi da je Petek dao Kovačeviću i njegovim suradnicima milijun eura kako bi njegova tvrtka Elektrocentar Petek dobila poslove vrijedne gotovo 65 milijuna kuna. Kovačević je među ostalim optužen da je dobio dva stana od poduzetnika čijim je tvrtkama dogovorio milijunske poslove. Kovačević i danas, kao i svih ovih mjeseci, poručuje sve je montirano. Radi se u potpuno izmišljenoj lažnoj optužnici što se sad već vidi iz svih puteva. Borćemo se na sudu. Mi se nadamo sam da će ovo suđenje brzo završiti, kao što sam ovdje rekao, da ne bude opet 10 godina pa da me oslobode. Dakle, ja želim brzo suđenje, pošteno suđenje, jer sad smo utvrdili, dakle, niti jednog jedinog dokaza u ovoj lažiranoj i ne znam kako da nazovem optužnici nema. Slovenske nema. Montirani proces. Koji će biti glavni argumenti za rušenje optužnice? To ona je sama već po sebi porušena. Slovenske ta optužnice. Nema. E, vidite to sad. Sad ćete vi, tu ste svi za klub. Nema Slovenske, nema kluba, nema oni 41 svjedoka koji su stavili da bi ja bio u istražnom zatvoru. Znate koliko ima sad svjedoka? 9. I to nekih tamo referenata iz JANAF-a. Vaša odvjetnica kaže politički montirani proces. Ja neću ga ja tako nazvati, ali da je montiran je. Evo sad ne bih vam u detalje, dakle znate da je optužno vijeće nejavno, mi naravno na to imamo svoje odgovore, iznali smo iz sudu, ali sada ih javno ne bih komentirao. Možete li komentirati njihovo insistiranje na tome da je baš pokazatelj montiranosti to što Slovenske, on se čitava te priče oko Slovenske nema u optužnici? Ne, dokazi su pokazati da nije montirano. Dakle, to je najvažnije. To je najvažnije. Ova epizoda u Sabunici Pantovčak Banski dvori. Premijer jučer predsjednika proglašava huškačem. Zoran Milanović danas mu odgovara istom mjerom, tvrdi da o Andreju Plenkoviću nikad nije izrekao ni jednu jedinu netočnu informaciju. Nova runda na liniji Banski dvori Pantovčak. Premijer je sinoć predsjednika optužio za huškanje na njega i njegovu obitelj. Milanović je huškač. Čovjek godinama laže o mojoj obitelji, o mom pokojnom ocu i laže o meni. To baca u eter. Milanović danas uzvraća prisjećajući se braniteljskih prosvjednika koji su mu dolazili pod prozor 2015. Znate kojih je huškao? Plenković. I njemu slično, tako neka ne govori o huškanju. Ako je neko huškač, on je. I ne povlači niti jednu od svojih izjava o Plenkoviću i njegovoj obitelji. Tvrdim da je o HDZ-u i Tuđmanu imao nikakav stav. I zato ima dosta svjedoka. Da, profitirao si od onog sustava, živjeli ste ko pet bubrega u kanti loja, dok su Tuđmana i ostale zatvarali i maltretirali, vi ste gradili karijere. Predsjednik vodi nenormalnu i iracionalnu politiku, odgovara u ime vladajućih Mario Kapulica. Predsjednik Republike danas nije samo relativizirao sve sigurnosne ugroze i probleme. On je relativizirao i one koje su ostvarene. To je bio oružani napad na Banske dvore. Mi slušamo već 3 godine o tome kako je nekakav sluđeni mladić koji je potom završio samoubojstvo išao baš po Plenkovića u glavu. Tamo. I za to sam kao ja kriv. Ne. Prvo nije išao po Plenkovića u glavu kad je pucao po Banskim dvorima, jer da je išao po Plenkovića, barem bi se raspitao je li Plenković na poslu. Bilo je opasno za policajca koji je na službi, ne za Plenkovića. Ne za Plenkovića. Aktualni šef SDP-a prisnažuje upravo zbog sigurnosti, to nisu teme o kojima premijer treba ovako javno komunicirati. Onome koji je prijetio daješ njegovih 15 minuta slave i onda nekom drugom kretenu daješ poticaj da napravi istu takvu svinjariju. I ne može se izbjeći paralela sa Vučićem i njegovim načinom ponašanja. Ko da je otišao tamo po upute? Mislim, to je zbilja dno dna. Ajmo ovako. Nije li ono Peđa Grbin prijavio kao sigurnosnu
prijetnju, hitac iz zračne puške na sjedište SDP-a na Bilogorovom trgu. A iako Plenković najčešće priča o pucnjavi 2020. sada su tema i interventni policajci koji su se ispred vlade pojavili prije nekoliko dana. Zamislite da dobijete neku sigurnosnu prijetnju koja je povezana u sigurnosnu ugrozu predsjednika Republike i da se nešto dogodi i da se ustanovi da je tu sigurnosnu prijetnju neko evidentirao, netko dobio i da je rekao ma nema veze. Ja sam dobio more prijetnji i hoćete da vam kažem da dolazi dalje. Da je ona prijetnja u subotu o kojoj je pričao, dan kasnije prijetnja koja je upućena meni i vladi. Sad nešto govori o tome. Je li ugroza doista takva da Markov trg mora biti zatvoren za građane? Ivana Kekin tvrdi da taj odgovor još nemamo. Mi kao zastupnici i dalje čekamo izvješće SOA-e o tome kolika je ugroza vlade i dužnosnika koji rade na Markovom trgu, radi čega evo već godinama je Markov trg pretvoren u veliko parkiralište. Ako je ta ugroza stvarno takva, mislim da bi mi trebali dobiti to izvješće da vidimo o čemu se tu radi. A odgovori na takva pitanja možda bi smanjili prostor za sukob premijera i predsjednika, jer ponekad ostaje dojam da njima upravo takvi sukobi najviše odgovaraju. Domagoj Novokmet, N1 Zagreb. A premijer je jučer komentirajući apel 11 ustavnopravnih stručnjaka za transparentniji proces promjene izbornog zakonodavstva ustvrdio da su oni bliski ljevici, te da zato kritiziraju njegov plan. Odgovorio mu je profesor Đorđe Gardašević s Pravnog fakulteta u Zagrebu. Mislim da bi se premijer trebao fokusirati na ono što su stručnjaci rekli bili u tom stručnom pogledu, a ne na ove političke dimenzije cijeloga problema. Što se tiče glasanja, ono je naravno tajno. Prema tome, zaista ne vidim potrebu ili uopće taj poriv da se pita tko je za koga glasao. To u ovom slučaju je stvarno irelevantno, to je ne tema. Fokusirati se na ono što stručnjaci kažu stručno, profesionalno, znanstveno, a politika je stvar za političare. Oni će naravno raditi po svojim nekim pravilima. To je zakonodavstvo koje se radi za rok trajanja od više godina, ne samo za mandat jedne vlade ili jednog sabora. To je doista strateško pitanje, u tuda naravno i ta potreba da se o njemu očituju svi koji su dionici u tom cijelom procesu, dakle oporba i naravno legitimno većina. Mi osim tog samog problema izbornih jedinica imamo i problem sa popisom birača, nesklad sa popisom stanovništva. Prema tome, tu je zaista potrebno pristupiti na širi način i vrlo, vrlo sveobuhvatno. Nije to zaista stvar koja se može riješiti samo potezom olovke ili prekrajanjem jednostavno na mapi izbornih jedinica. Ostanite s nama u nastavku emisije Donosimo. U Osijeku prvi korak Beroševe zdravstvene reforme počeli preventivni sistematski pregled. Saborski zastupnik iz redova Domovinskog pokreta Stjepan Bartulica u N1 studiju uživo osvrnuo se na pokušaj sazivanja okruglog stola u Saboru na kojemu nitko nije došao. Tvrdi da su mu u petak dolazak potvrdili šef Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak, zamjenica ministra Vilija Beroša Marija Bubaš, glavni epidemiolog Bernard Kajić i drugi, ali su mu naprasno otkazali. Kraj pandemije koronavirusa očito je utjecao na takvu situaciju, ali takvo objašnjenje nije stiglo ili bilo koje drugo, kazao je Bartulica, koji još dodaje da tako nešto nije doživio u 3 godine koliko je u politici. Sazvao jedan okrugli stol danas u povodom kraja pandemije. Htio sam malo govoriti o posljedicama i poukama za budućnost. Javnost treba znati da u petak su mi potvrdili i gospodin Capak i zamjenica ministra Beroša Bubaš, Bernard Kajić i drugi, i naglo su jučer odustali sa obrazloženjem da su u pitanju iznenadne obaveze. Tako da to nije dobar znak. Mislim da javno zaslužuje odgovore. Vidio sam da otkazuju intervjue i slično. Tako je, mislim, nije to tajna. Naša Nataša Božić-Arić je trebala imati gospodina Kajića, onda je otkazano. Objašnjenje je da je ta tema de facto zatvorena, pandemija je gotova, odnosno epidemija.
Gotova je možda u smislu da je proglašena službeno gotovom. Na neki način sve se i promijenilo nakon što je Putin izvršio agresiju u Ukrajinu i onda je pažnja naglo sa COVID-a prešla na druge stvari. Ali posljedice ostaju. Na području Nove Gradiške dalje traje potraga za nestalim Dragom Betlahom koji je nestao još u subotu. Uputio se u šetnju s psom iz svoje obiteljske kuće u Cerniku i od tada ga nema, pa se vratio, no bez njega. U potragu su uključeni članovi HGSS-a, članovi DVD-a s područja Nove Gradiške kao i mnogi građani, a područje pregledavaju i dronovi. Potragu otežavaju vremenski uvjeti. Neslužbeno se doznaje da je danas pronađena jakna nestalog za koju je obitelj potvrdila da mu pripada. Manja količina sumporne kiseline prolila se u jednoj zagrebačkoj školi. Do svega je došlo jučer, radi se o zdravstvenom učilištu u Zagrebu. Kako piše Dnevnik HR, ravnateljica učilišta poručila je da se incident dogodio na farmaceutskom odjelu kada je jednoj od učenica iz ruke ispala boca kiseline, pri čemu su tri učenice ozlijeđene. Liječnici su odmah stigli i utvrđeno je da nisu teže ozlijeđene. Učionica je sanirana, vatrogasci su odradili posao do večernjih sati. Otpad je preuzela tvrtka koja se bavi zbrinjavanjem takve vrste otpada. Policija nije imala potrebu za daljnjim postupanjima. Pa gledajte, to nije incident. Ja sam vam inače iz te struke. Ja sam inače farmakolog i toksikolog, tako da to se dešava u laboratorijima. Ovo je bio jedan praktikum u jednoj školi. Ne znam kolika je to količina. Naravno, naslovi su bili vrlo senzacionalistički. Da nije bilo ovako napete situacije oko svega ovoga što se u zadnje vrijeme dešavalo sa školama, vjerojatno bi to prošlo potpuno nezapaženo. Dakle, prolila se mala količina sumporne kiseline koja su učenice koristile u određenim probama u kemijskom laboratoriju. Ja bih rekao da čak i nije bio incident, s obzirom da je ispoštovano sve što je trebalo biti ispoštovano, zaštitna odjeća, sigurno naočale itd., a to što je možda mala kapica nekome pala i dakle, to odmah ispravno sa vodom, de facto problema nema. Ako su bile najlonske čarape, onda su dobile rupu. Sigurno. Evo nasmišljenog ministra obrazovanja koji kaže te struke, pa zna da tu se ne radi ni o kakvom ozbiljnom incidentu. Osječko-baranjska županija prva je u kojoj kreće projekt preventivnih zdravstvenih pregleda. Prvi se obavljaju danas u Osječkom domu zdravlja. Prvi su pozivi stigli tijekom travnja. O osobama koje su ih dobili za preglede, poslodavci su bili dužni osigurati slobodan radni dan. Preventivni sistematski pregledi započeli su u 5 županija. Biće pregledano ukupno 1000 pacijenata, 200 po županiji. Prvi pregled i taj takozvani nulti pacijent bio je danas ovdje u Osječko-baranjskoj županiji u Domu zdravlja iza mojih leđa. Ministar Beroš upravo zbog toga došao je danas posebno u Osijek kako bi predstavio cijeli projekt, naglasio važnost preventivnih pregleda, ali je poslao poruku onim liječnicima koji su postavili pitanje plaćanja tih pregleda, ali i toga imali se za provesti ove preglede. Tek nakon evaluacije, dakle 2 do 3 mjeseca provodit će se ovi preventivni pregledi, a tek nakon evaluacije kada se prikupe svi podaci i utvrdi jesu li se postigli oni rezultati koji su htjeli, onda će se pristupiti izradnji nacionalnog programa preventivnih sistematskih pregleda. Sada predlažem da čujemo i liječnika koji je obavio prvi preventivni sistematski pregled, ali i tog nultog pacijenta Ivicu Čolića koji je danas bio u ordinaciji liječnika opće se i tijekom sat vremena obavio sve preglede. Procjenjujemo stilove života kod pacijenta, znači kakve su njegove aktivnosti, nutritivne sklonosti, fizička aktivnost, pušenje ili nepušenje. Mi njega savjetujemo i educiramo i na kraju napišem završno mišljenje. Ja sam gospodinu Čoliću napisao završno mišljenje i on je upućen što treba napraviti. Ja čak 9 punih godina nisam kročio njegovu ordinaciju. I sada kad sam dobio poziv, onda sam skužio da bi ja još htio da živim. Kako da živim, nisam ni posjetio svog liječnika. Dakle, svi oni
koji misle da požive, neka dođu na ovaj preventivni pregled. A svi oni koji ne misle da žive, neka još jednom dobro razmisle. Budući da znamo da Hrvatskoj nedostaju liječnici, da nedostaju medicinske sestre, da se dio liječnika pobunio, odnosno imao je prigovor kada je najavljeno da će se uvesti sistematski pregledi, budući da su liječnici i ovako zatrpani brojem pacijenata, da imaju, barem kako kažu, i previše posla u svojim ordinacijama i da ne vide način kako će u sve to uklopiti još i preventivne sistematske preglede, upitali smo ministra Beroša je li on postigao konsenzus s liječnicima u Hrvatskoj ako se uvede, dakle, nakon evaluacije i nacionalni program preventivnih sistematskih pregleda. Pa idemo čuti što je ministar Beroš odgovorio na ta pitanje, a ukratko sve se zapravo svelo na dobru volju liječnika. Idemo čuti ministra. Mi razgovaramo sa svima da je učešće dobrovoljno, međutim reći ćemo isto tako, kada se nešto hoće napraviti onda se nađe način, a kada se nešto ne želi onda se nalaze različite izlike. Dakle, ako postoji dobra volja, vjerujte mi, sve se može i puno kompleksnije stvari od ovog napraviti. Budući da je ovo bio prvi dan, prvi pregledani pacijent, dakle početak pilot projekta, na novinskoj konferenciji koja je upriličena u Osijeku u Domu zdravlja Osječko-baranjske županije, sve je naravno bilo idilično, i liječnik koji je sudjelovao u, dakle, ovom prvom sistematskom pregledu, i pacijent koji je pregledan, a i drugi liječnici koji su nazočili ovoj novinskoj konferenciji. Jedna liječnica zatražila je riječ i rekla je da se ona ne slaže s onim kolegama koji kažu da se nema vremena ili koji imaju možda neke druge izlike i nalaze neka druga opravdanja zašto možda nije najbolji način da se provode kod njih ti preventivni sistematski pregledi. Stječe se dojam da je naravno ovdje sve bilo pomno odabrano, pomno odabrani liječnici kako bi upravo sudjelovali oni koji nemaju baš ništa protiv, koji su voljni i koji žele raditi ove sistematske preglede. Projekt kao projekt jest za svaku pohvalu i preventiva jest ključna, međutim veliki su, krupni su problemi hrvatskog zdravstva. Još jednom ponavljam, veliki nedostatak liječnika i medicinskih sestara i upravo to komplicira cijelu situaciju. Iva Puljić, Ego, N1 Osijek. Sustav ukrajinske protuzračne obrane odbio je ruske zračne napade na Kijev i druge dijelove Ukrajine, izvijestili su ukrajinski dužnosnici. Ukrajina tvrdi da je oborila svih 18 projektila koji su tijekom noći ispaljeni na njezin teritorij, uključujući i 6 nadzvučnih. Predsjednik Volodimir Zelenski vratio se iz Londona u Kijev s obećanjem o novim bespilotnim letjelicama dugog dometa za protuofenzivu protiv Rusije. Zelenski je uz London u protekla 3 dana posjetio i Rim, Berlin i Pariz. Вертаємось додому з новими оборонними пакетами. Більше нової, більше потужної зброї для фронту, більше захисту для наших людей, більше політичної підтримки. Дякую Британії за домовленість про навчання наших пілотів, створюємо коаліцію для тренування пілотів на сучасних західних літаках. Британія, так, Польща, так, і я впевнений, підключиться Франція і інші партнери. Godinu dana nakon što su isključili Rusiju, čelnici 46 država članica Vijeća Europe sastali su se danas i sutra na samitu na Islandu kako bi pokazali svoje jedinstvo protiv Moskve. Samit, tek četvrti te paneuropske organizacije u gotovo 75 godina postojanja, je temeljen na razgovorima o kaznenoj odgovornosti Rusije, odgovornima za razaranje i zločine uzrokovane njezinom invazijom na Ukrajinu. Na sastanku na vrhu sudjeluje i hrvatski premijer Andrej Plenković. Što se tiče ukrajinskog predsjednika, bilo je rečeno da bi on mogao ondje sudjelovati, ali to nije potvrđeno. Islandski organizatori nadaju se da će sami dovesti do opipljivih rezultata. Posebno se mora pokrenuti registar štete prouzročene invazijom Rusije nakon što je Međunarodni kazneni sud raspisao tjeralicu za ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Prema Reykjaviku, sastanak se također mora pozabaviti demokratskim padom učinom u Europi kao i aktualnim temama poput umjetne inteligencije. Medicinski fakultet sveučilišta u Sarajevu raskinuo je ugovor donedavnoj profesorici Sebi Izetbegović, supruzi utjecajnog bošnjačkog političara, čelnika stranke demokratske akcije Bakira Izetbegovića,
nakon što su joj prethodno oduzete akademske titule magistre i doktorice medicinskih znanosti. Sebija Izetbegović više ne predaje na Medicinskom fakultetu. Taj ugovor o radu je neodrživ nakon svih odluka koje smo donijeli na Senatu i na sveučilištu, rekao je za N1 televiziju rektor sveučilišta u Mostaru Rifat Škrijelj. Po njegovim riječima, Sebija Izetbegović imala je ugovor na Medicinskom fakultetu koji nikada nije bio dostavljen sveučilištu u Sarajevu, te ona više ne može predavati na fakultetu jer joj je Senat oduzeo akademske titule magistre i doktorice znanosti. Ne može biti netko na profesorskom mjestu kome je oduzeta profesura, a prethodno i akademske titule, dodao je rektor. Esad Oruč, član odvjetničkog tima Sebije Izetbegović, za N1 je objasnio da niti Izetbegović, niti njezin odvjetnički tim nisu dobili rješenje o njenom otkazu na Medicinskom fakultetu, te da je ono, kako tvrdi Oruč, nezakonito, jer se krši mjera suda. Sebija Izetbegović imala je stalni ugovor s Medicinskim fakultetom sveučilišta u Sarajevu od 2014. i istodobno je obnašala dužnost ravnateljice Kliničkog centra sveučilišta u Sarajevu. Obilna kiša se nastavlja i sutra, vodostaje će rasti, a stiže nam i vodni val iz smjera Slovenije. Detalje u izvještaju koje je pripremila Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Vodostaji su u porastu. Pomno pratimo situaciju osobito s rijekom Unom, Kupom i Savom. Naime, ne pomaže činjenica da je kiša neumoljiva i dalje obilna, a stiže nam i vodni val s prostora Slovenije. Najkritičnija situacija i dalje na prostoru Hrvatske Kostajnice, dakle na rijeci Uni. No znamo da se uljeva u Savu, Jasenovcu, tako da to utječe onda i na vodostaj Save. Kao što sam rekla, i tijekom sutrašnjeg dana očekuje se i porast Kupe i isto tako Korane na karlovačkom području, tako da u svakom slučaju nije kraj kad je borba s poplavama u pitanju. Radi se o tome da se nad Apeninskim poluotokom rotira ciklona, jedna duboka ciklona zbog koje imamo izražen dotok vlažnog i nestabilnog zraka u naše krajeve, tako da će tijekom nadolazeće noći, odnosno tijekom idućih sati, biti vrlo kišovito i to osobito duž obale Jadrana u područjima uz Jadran, ali isto tako i na sjeverozapadu unutrašnjosti Hrvatske. I sutra, nažalost, lokalno obilnija oborina, osobito u gorskim područjima. Treba računati i na izraženje pljuskove koje može popratiti grmljavinska aktivnost, osobito u prvom dijelu dana na području Dalmacije, ali poslije podne izraženih pljuskova može biti i na prostoru Slavonije i Baranje. Vidi se, dakle, izražen vjetar, jugo puše, prilično se raspuhalo na području Dalmacije, u podvelebitskom dijelu i dalje bura, ali pojačanog vjetra na trenutke može biti vjetra sjevernog smjera i u kontinentalnim predjelima, dakle neka vas niti to ne iznenadi. Sve to skupo utječe i na temperaturne vrijednosti, tijekom nadolazeća noći će biti od 11 do 16, eventualno u gorju malo niže, a sutrašnje temperature će biti dosta slične ovim danas, uglavnom oko 15 stupnjeva u onim gorskim područjima pa do najviše 20 stupnjeva. Nekih većih temperaturnih oscilacija nema niti do kraja ovog tjedna. Ono što je dobra vijest je da će se od četvrtka oborina ipak malo prorijediti, no to ne znači potpunu stabilizaciju, tako da će i tijekom vikenda i dalje biti povremenih pljuskova na kontinentu. Petak ima najveće šanse da prođe u najvećoj mjeri suho u unutrašnjosti. Duž obale Jadrana od četvrtka pretežno suho, osobito uz obalu. Dakle, uistinu će biti rijetka oborina, ali ovdje nema, kao što vidimo, potpune stabilizacije. Bilo je to sve u Dnevniku. Hvala vam što ste bili s nama. Sve nove informacije možete doznati na našem portalu n1info.com, info.hr, ali također i u našoj emisiji Newsnight koja počinje u 20 sati, kada također izvještavamo s područja pogođenih poplavama. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1.